Dobro vam večer. Slično kao i prethodnih dana, sa prednje strane anticikloni nad obalama Velike Britanije nama pritiče u sjevernoj visinskoj struji hladan, a od ciklone sa Crnog mora koja je sutra u postepenom popunjavanju i vlažan zrak koji destabilizira atmosferu nad našim područjem. Ujutro i prije podne umjereno na jugu Hercegovine, a pretežno oblačno vrijeme u većem dijelu Bosne i sjeverne Hercegovine. U centralnim područjima Bosne slabije padavine su u obliku snijega i susnježice, a slaba kiša se prognozira za sjeveroistok Bosne. Jutarnja temperatura zraka od minus 5 do 1, na jugu naše zemlje od 1 do 5 stepeni Celzijusa. Poslije podne pretežno oblačno vrijeme, praćeno povremenim, slabijim padavinama, uglavnom kišom u nižim područjima, a u višim područjima sa susnježicom i snijegom. Na planinama padaće snijeg. Na jugu Hercegovine umjereno oblačno i nešto sunčanije vrijeme, dok na njenom sjeveru uglavnom ostaje pretežno oblačno vrijeme. Vjetar sutra slab do umjeren sjevernog i sjeverozapadnog smjera. Najviša dnevna temperatura zraka, slična kao i u protekla dva dana, je uglavnom raspon od 2 do 8, a na jugu naše zemlje do 13 stepeni Celzijusa. Srdačan pozdrav!